4. mart. Bog se raduje da ti čini dobro. Isklopit ću s njima savez vječan, nikada se više neću odvratiti od njih. I uvijek ću im činiti dobro. I radovat ću se čineći im dobro. Jeremija 32 od 40 do 41. Ovo je jedno od Božjih obećanja kojem se iznova vraćam kada se osjećam obeshrabreni. Možete li zamisliti i jednu činjenicu koja bi bolje ohrabrivala od toga da se Bog raduje da vam čini dobro? Ne samo da vam čini dobro i ne samo da je predan da vam čini dobro, koliko god to veličanstveno bilo, već se raduje da vam čini dobro. Radovat ću se čineći im dobro. On ne ispunjava nerado obećanje dano u Rimljanima 8.28, da sve pridonosi za naše dobro. On je radostan da vam čini dobro. I to ne samo ponekad, nego uvijek. Nikad se više neću odvratiti od njih i uvijek ću im činiti dobro. Nema propusta u njegovoj predanosti ili u njegovoj radosti da čini dobro svojoj djeci, onima koji mu vjeruju. To bi trebalo da nas razveseli. No, nekad se teško radovati. Naša situacija može biti toliko teška da jednostavno ne možemo pronaći radost. Kada mi se dogodi tako nešto, pokušavam biti poput Abrahama. Abraham protiv svake nade, oslonjen na nadu, povjerova. Rimljanima 4.18. Drugim riječima, suoči se sa bezizlaznom situacijom i reci: nisi jača od Boga. On može učiniti nemoguće. I znam da voli da to čini za one koji mu vjeruju. Zato, bez nadežnosti, nećeš imati posljednju riječ. Ja se pouzdajem u Boga. Bog je uvijek bio vjeran da očuva tu moju malu iskricu vjere i da je na kraju, ponekad ne odmah, rasplamsa u plamen radosti i potpune sigurnosti. I Jeremija 32.41 predstavlja veliki dio te radosti. O, koliko se radujem što ono što usrećuje srce svemoćnog Boga uključuje činjenje dobra vama i meni. Radovat ću se čineći im dobro.